Dobran večer, cijenjeni gledatelji. Gledate emisiju Tisuću zašto o Europskoj uniji u sklopu također istoimenog projekta, čiji je cilj informiranje građana i građanki o rezultatima pregovora i utjecaju pristupnih procesa na njihov svakodnevni život, a provodi se u produkciji Kuće ljudskih prava Zagreb i u suradnji sa partnerskim organizacijama. Projekt želi pridonijeti povećanju općeg razumijevanja Europske unije, njenih politika i programa i povećati znanje o koristima za građane i građanke u različitim fazama procesa integracije i konačnog članstva u Europskoj uniji kroz informiranje građana o zaključcima tih pregovora. Također, projektom se želi uspostaviti kontinuirano praćenje i izvješćivanje o mehanizmima reformi i podizanja javne svijesti i podrške za nastavak reformskih procesa započetih tijekom pregovaračkog razdoblja. Jednom riječju, u sklopu emisija kojih će biti 8 u nekim pravilnim razmacima na Capital Networku, govorit ćemo o uvjetima, izazovima, promjenama koje donosi eventualno članstvo Hrvatske u Europskoj uniji. Ovo eventualno znači, naravno, ovisi o tome kakvi će biti rezultati referenduma koji će se, kao što znate, održati za 2 dana u nedjelju, na kojem će građani i građanke Hrvatske odlučiti o tome žele li da Hrvatska uđe u Europsku uniju. Iako je pred nama referendum, mi smo u ovoj prvoj emisiji zapravo odustali smo od te referendumske logike i zapravo pokušali smo na neki način, evo, 5 do 12, kroz 2 zanimljiva primjera zemalja članica Europske unije, olakšati vam odluku koju morate donijeti ove nedjelje. Stoga mi je drago što u našem studiju, u ovoj prvoj emisiji, mogu pozdraviti veleposlanika Republike Poljske u Zagrebu, gospodina Vjesnafa Tarku. Dobar vam večer i dobrodošli u emisiju. Također, s nama je i kolega novinar Goran Rotim, urednik na Hrvatskoj radioteleviziji i urednik HTV-ovog vanjsko-političkog magazina Paralele. Gorane, dobro večer i zahvaljujem što si se odazvao našem pozivu i što si dobio odobrenje televizije. Evo, možda već sad naslućujete o čemu ćemo govoriti u sljedećih 45 minuta. Govorit ćemo o dobrom iskustvu Poljske i, recimo tako, iz naše perspektive, lošem iskustvu zapravo Mađarske. U ovoj drugoj priči o Mađarskoj pomoći nam kolega Goran Rotim, dobar poznavatelj mađarskih prilika, bolje rečeno u posljednje vrijeme ne prilika. Također, cijenjeni gledatelji, naš projekt ide i kroz mrežu lokalnih radiopostaja gdje također možete postavljati pitanja i sve ono što vas interesira o Europskoj uniji. Evo, ja bih krenuo zapravo sa, Gorane, pitanje i vama, gospodine Tarka, vezano za cijelu ovu predreferendumsku atmosferu u Hrvatskoj, koja je onako na momente dosta čudna. Jučer zapravo se pojavljuju izjave ministrice vanjskih i europskih poslova o tome da neće biti mirovina ukoliko ne uđemo u Europskoj uniji. Onako, stvorila se dosta, ja bih rekao, histerična situacija u zemlji oko toga, do te mjere zapravo da ne znamo čak u ovom trenutku i kakvi bi trebali biti rezultati, koji su još do prije koji mjesec negdje bili onako prilično stabilni. Međutim, tendencija je zapravo da se ide ka zapravo toj brojci koja je negdje na granici. Gospodine Tarka, može li nam tu Poljska pomoći sa svojim primjerom, odnosno kako ste vi imali situaciju i kakva je atmosfera bila u Poljskoj neposredno pred izlazak vaših građana na referendum? Hvala na pozivu. Naravno, ja neću napraviti ovu grešku, glavnu grešku diplomata, da će na neki način pokušati kritizirati domaćina, u tom slučaju Hrvatsku. Tako neće se uopće neću govoriti o Hrvatskoj, ali mislim da jedan velik doprinos koji mi možemo donijeti iz Poljske su naše iskustva, nakon pogotovo 8 godina članstva. I moram reći da ja se sjećam ove atmosfere u Poljskoj prije referenduma, prije ulaska i naravno uvijek je to jedna nervozna atmosfera, uvijek je puno sumnje i puno različitih diskusija. Ali sjećam se isto tako da smo godinu
dana otprilike prije referenduma imali dvije stranke u Poljskoj. To bila Samoobrana gospodina Lepera i stranka Liga polskih obitelji. Dvije stranke koje u nekim istraživanjama imale u jednom trenutku baš i 30-30% potpore u javnosti i koje otvoreno su bile euroskeptične, znači otvoreno protiv Europske unije. Moram reći, nakon 8 godina ni jedna od ovih stranaka ne postoji više u polskom parlamentu, a isto tako ne postoji, ne funkcionira u javnosti da se može na neki način zabilježiti da ove stranke djeluju. Znači, mogu reći da uvjerljivo nakon 8 godina da euroskepticizmom u Poljskoj ne može se više proživjeti politički na političkoj pozornici. Da, prije nego što krenemo sa konkretnim pitanjima u nekoliko glavnih područja vezano i uz demokratizaciju, uz radna prava, također socijalna prava, ja bi, Gorane, u prvom pitanju tebi da se nekako i od tebe dobijem komentar ove situacije koja je trenutno u Hrvatskoj vezano za ovaj predreferendumska atmosfera. Da, je li tome problem loša komunikacijska strategija o čemu neki mnogi govore? Gdje vidiš problem i zapravo kako je u konačnici komentiraš? Pa ja bih rekao ovako, ja zapravo ne vidim problem. Mislim da je trenutak uzbudljiv, trenutak je svečan. U nedjelju se donosi jedna velika odluka i osobno vjerujem da će ta odluka biti pozitivna. Što se tiče spleta okolnosti u kojima smo se našli, ako govorimo o kampanji, informativna kampanja je bila traljava na početku, na kraju sada, dakle, skoro pa ne postoji. A propagandna kampanja uopće nije nikad niti postojala. E sad možemo razgovarati o tome zašto je to tako. Možemo konstatirati da je jedan proces bivše administracije, bivše vlasti, koju isto tako treba odati priznanje i treba skinuti kapu, da se itekako na svome kraju potrudila završiti pregovore i da za to nosi neke zasluge. Dakle, nije imala vremena, opterećena svim onim zbog čega je vjerojatno izgubila izbore, nije imala vremena, niti energije, niti moći da usmjeri pozornost cijeloga našeg društva prema ovom procesu, što bi trebalo biti finale nekakve informativne kampanje. Nova vlast koja je došla nakon izbora 4. prosinca, budimo realni, samo je naslijedila instrumente svojih prethodnika i u 20-ak dana, a znamo zašto su referendum, izbori, završetak pregovora i tako dalje se dogodili, kada su se dogodili i zašto su sada svi ti datumi tako blizu jedan drugome, ne može što drugo ni napraviti. Dakle, ovaj posao treba pošteno završiti i onda se okrenuti reformama. Ove reakcije ministrice vanjskih i europskih poslova, neke komentatorice i komentatori su to nazvali zapravo da je pristupila nježnošću drvosječe je li u konačnici u tome ima, danas primjećujem kod Sanje Modrić u njenom komentaru zapravo i onog realnog suočavanja do koje Hrvatska nikako da dođe u komunikaciji sa svojom političkom elitom, a to je da zapravo ono što je izrekla ministrica Pusić, ako glasamo protiv, taj tjedan gubimo kreditni rejting. To znači da više nećemo moći vraćati dugove. Mirovine ovise o zdravoj ekonomiji. Ako ne možete vraćati dugove, rastu vam kamate. Mislim, je li to baš tako o glavu ovo što će biti u nedjelju? Ne bih ja to komentirao, te pojedinačne izjave, jer se tu očito sad na terenu svašta događa i reakcije na takve događaje su naravno sasvim legitimne. Ono, možemo postaviti stvari drugčije. Možemo li odati priznanje da ministrica Pusić očito jako grčevito sada u zadnjim danima to radi, hoda po terenu, jer gledajući televiziju, ona je na Trgu bana Jelačića, u nekakvim dvoranama, na nekakvim tribinama. Dakle, u stalnom kontaktu s građanima razgovara i sa umirovljenicima, i sa euroskepticima, i sa studentima i bude tu svakakvih pa i incidentnih situacija. Ali posao političara valjda je u ovih zadnjih nekoliko dana pa i to. Da.
Kako možemo zapravo, je li moguće zapravo, gospodine Tarka, komentirati činjenicu koju je, meni se čini, potpredsjednik vlade Mimica je spomenuo, a to je u pozivu građanima i građankama prilikom ovog izlaska ove nedjelje na referendum da pokušaju odvojiti zapravo naše domaće političke probleme i zapravo usmjeriti se ka onome što bi Europska unija trebala značiti ne samo ovoj generaciji, nego budućim generacijama. Kod svih nekih referendumskih sličnih izjašnjavanja u Europi to nikome nije uspjelo. Mislim, uvijek je zapravo domaća politička situacija utjecala u konačnici i na izjašnjavanje građana. Kako komentirate cijelu ovu atmosferu zapravo i u Europi, prije svega u Europi, globalnu financijsku krizu, a i domaću političku situaciju u Hrvatskoj, koliko možete komentirati, koliko će to sve utjecati zapravo na izjašnjavanje građana? Po vama, opet na temelju poljskog iskustva. Jasno. Na referendumu 2003. Sudjelovanje je bilo u Poljskoj na razine 56%. Mi smo imali uvjet da mora biti 50% upisanih na referendumu, znači bilo teže, zato smo glasali dva dana i rezultat je bio 77%. Danas potpora u nekim istraživanjima u Poljskoj je na razini 85%. I što je važno, da ova potpora ide skroz preko cijelog društva. Znači, ako, na primjer, poljoprivrednici su bili jedan skeptični dio poljskog društva prije referenduma, prije ulaska, sada oni su za, većinom su za, ali isto tako ne možete reći da manje obrazovani ili ovi koji žive u selima su na neki način manje europski ili više europski. Znači, ova potpora ide preko cijelog društva. To je jedna stvar. I mislim, jedan razlog ovog optimizma i ove potpore je da Poljaci razumjeli od početka da Europska unija, i ovdje vraćam se na vaše pitanje, da Europska unija neće riješiti ili rješavati poljske probleme. Znači, da poljske probleme Poljaci moraju riješiti i rješavati sami. Ali naravno, u okviru Europske unije rješavanje ovih problema je puno lakše. I mislim, i takav je smisao toga što je rekla gospođa Pusić, ministrica vanjskih poslova, i što je rekao potpredsjednik vlade gospodin Mimica. Znači, da naravno, to su odvojene stvari. Jedna stvar to je znači probleme koje svaka država ima, ali naravno u okviru Europske unije može to biti lakše. Naravno, mi smo imali bolju situaciju 2004. jer 2004. Europska unija u cijelom je bila samo success story. Znači, ne je bilo ni jedne zemlje članice u Europskoj uniji koja je imala bi neke probleme zbog članstva ili uz članstvo u Europskoj uniji. Sada, naravno, imamo jedno teže razdoblje za Europsku uniju i znamo da može se dogoditi, da može se biti i zemljom članicom Europske unije, može se biti u poteškoćama. Ali to nije da se u poteškoćama zbog Europske unije, samo da se ne iskoristilo ove prilike koje postoje. I znači, i mislim, to je jedno upozorenje, ali isto tako jedan dokaz da to su stvarno odvojeni procesi. Znači, da Europska unija to je jedan okvir, paralelan okvir, vrlo bitan okvir, vrlo pozitivan. I ja bih mogao u jednom programu od 3-4 sata samo nabrojiti ove pozitivne stvari koje dovjele Poljsku u to stanje, ove čvrste potpore, poljsko društvo u stanje čvrste potpore Europske unije, ali naravno paralelno imate ovu stvarnost koja postoji u svakoj državi i koja se može rješavati paralelno i samostalno sa strane države i gdje Europska unija nećete se miješati. Mislim, što je bilo isto tako zanimljivo za, na primjer, za poljsku poljoprivredu, da prije ulaska puno ljudi mislilo da Europska unija će promijeniti sve.
da će promijeniti cijelo i sve će utjecati na svakog pojedinačnog čovjeka u Poljskoj, ne znam, seljaka, poljoprivrednika i tako dalje. To nije se dogodilo. Naravno, Europska unija bavi se ovim koji prodaju, koji funkcioniraju na tržištu, koji su uključeni u procese. Imate puno malih proizvođača koji uopće ne izlaze na tržište i za njih Europska unija pogotovo ne postoji. Znači, to nije tako da Europska unija će sve obuhvaća sve. Znači, sve sfere života. I to je vrlo bitna činjenica, bitna stvarnost. Ali, naravno, Poljska ostala Poljskom i funkcionira tako kao i funkcionirala prije ulaska u Europsku uniju. I mislim, to treba naglasiti. Znači, da Europska unija je jedna vrlo bitna, ali samo jedna od dimenzija u kojoj država i društvo funkcionira. Goran, evo vama pitanje, možemo ostati u ovom okružju upravo s jednim primjerom koji bi, ja bih rekao, plaši građane i građanke u Hrvatskoj, primjer Mađarske. Možemo zapravo nešto reći o aktualnoj situaciji u Mađarskoj. U ovoj misli smo to odabrali kao jedan loš primjer, da ne govorim zapravo o svim ovim vladama koje su instalirane u Grčkoj i Italiji. Sada vidimo tendencije u Sloveniji da se nešto tako slično dogodi. Kad se uzme, kažem, još jednom u obzir i domaća nesređena ekonomska situacija i svo ono nasljeđe u ovih 8 ili koliko godina koliko je bila na vlasti vlada Sanader-Kosor, zapravo hrvatski građani negdje imaju razloga za bojazan i zapravo za neku skeptičnost prema svemu skupa. Pa mislim da je dobro gledati susjedu preko plota, pa ili možda i onome drugome susjedu, dakle Poljskoj. A Mađarska nam je prvi susjed. Ja ne bih želio biti advokat niti dobre, niti loše Mađarske. Novinar sam i pokušavam i želim stvari sagledavati objektivno. Kao što je gospodin Tarka rekao, europska stvarnost Poljske je jedna stvar, a poljska politika i poljsko društvo su druga stvar. Isto je tako i u Mađarskoj. Europska stvarnost Mađarske, koja je zajedno sa ostalih 9 sadašnjih članica ušla 1. svibnja 2004. godine u punopravno članstvo, je jedna stvar. I tu stvarnost, taj okvir, ja mislim da je Mađarska na kraju krajeva, unatoč svemu što se u njoj danas trenutačno, a i posljednjih 8 ili 10 godina događa, iskoristila dobro. Ako govorimo o razini iskorištenja fondova i raznih drugih procesa, zajedničkih europskih vrijednosti itd., Mađarska je tu napravila puno. Treba uzeti u obzir da je dakle Mađarska koristila predpristupne fondove u razini X, a 2004. godine kad je ušla, 4 puta u tom polugodištu se uvećava svota korištenog novca do kraja te godine, a 2005. dakle prve cijele godine punopravnog članstva je ta brojka još i veća. U to doba na vlasti je vlada socijalističkog premijera Ferenca Đurčanja, koji je iza sebe zadnjih godinu i pol, dvije ostavio svoga prijatelja Gordona Bajnaja iz iste stranke. Pa se onda sve to srušilo u travnju 2010. i tada je dvotrećinskom većinom zbog sveopćeg nezadovoljstva na vlast došla stranka desnog centra Fidesz premijera Viktora Orbana u koaliciji sa nešto malo kršćanskih demokrata. Dogodilo se to što se dogodilo u tom paralelnom svijetu koji je samo mađarski, dakle koji se događao za vrijeme Ferenca Đurčanja, čije se vrijeme poklopilo sa početkom globalne svjetske krize 2008. godine, kada je Mađarska morala uvesti vrlo rigorozne mjere štednje. Ali prije toga bilo je tu i kriminala, i korupcije, i pronevjera, i čudnih projekata o kojima isto tako možemo progovoriti koju riječ. Dakle, ja sam i radio priloge i pisao o tome od sustava Mađarske javne televizije, ali nije to jedini slučaj. Dakle, to je sustav iz kojega se ciljano, i nije tu kriv samo Đurčanj, nego i svi oni prije njega, od 96. godine do kraja, izvlačio novac preko nekretnina zapravo. Ali isti se obrazac ponašanja događao i sa sustavom mađarskih pošta, pa se pokušalo isto tako napraviti nekakvu vladinu četvrt kod zapadnog kolodvora usred Budimpešte, srušiti
jednu četvrt usred grada, pa onda tu sagraditi nove zgrade koje bi služile samo vladi, a u međuvremenu iseliti parlament ili ne znam šta, sve urede vladinih ministarstava i onda to preseliti tamo. Zašto? Zato što su oligarsi koji vladaju Mađarskom bili naravno u političkoj sprezi sa političkom vlašću i događale su se takve stvari. I dakle, novac je nestajao, curio, građani su bili zadovoljni, nezadovoljni, sve siromašniji i sve siromašniji i došlo se do točke kada je trebalo početi plaćati dugove. To je ono gdje je Mađarska danas. Mađarska, ajmo reći, preključer, dakle od travnja 2010. kada na nacionalnoj razini pobjeđuje Fidesz, a u jesen te iste godine Fidesz odnosi 90%-tnu pobjedu na lokalnoj razini, na lokalnim izborima. Dakle, itekako suvereno može, a i čini to u Mađarskoj, dakle može raditi što hoće. Imao je veliku šansu u tih prvih godinu i pol dana vlasti napraviti dobre stvari. Moj je dojam bio, posebno prošle godine, da se dobre stvari i događaju. Događale su se loše, sjetimo se zakona o medijima, ali su se događale i dobre. Meni se činilo da je dobro to što jedan političar koji vodi jednu zemlju koja je u iznimno teškoj situaciji i njegova stranka imaju hrabrosti i energije i volje da uvedu poreze, krizne poreze na 3 godine sektoru banaka, sektoru telekomunikacija, sektoru energetike i sektoru veletrgovine. Oni su išli protiv, prvo oni su išli zagrabiti tamo gdje novca ima, a tamo ga je još bilo. Oni su išli protiv omraženih multinacionalnih kompanija koje su omražene zbog razno raznih razloga. I tada i nacionalizirali su drugi mirovinski stup. Uzeli su 14 milijardi eura iz drugog mirovinskog stupa. Dakle, stvoren je jedan veliki fond iz kojega se moglo puno toga dobroga napraviti. Međutim, ako pogledamo mjere koje se događaju u zadnjih mjesec, dva ili tri dana, onda mi se čini da Mađarska ide u nekom čudnom smjeru. Ne dobro. Gospodine Tarka, razgovarali smo prije početka ove emisije. Ovo u nedjelju je itekako važna, izjašnjavanje hrvatskih građana, naravno važno je za Hrvatsku. Međutim, važno je i za Evropsku uniju, važno je i za cijelu regiju. Naravno, ja mislim da pogotovo zbog toga da Europska unija nalazi se danas u težoj situaciji, ima puno problema koje mora riješiti, puno pitanja koji su na stolu. Baš ulazak Hrvatske u tom trenutku u Europsku uniju je bitan da pokaže da Europska unija još uvijek je jedan vrijedan projekt, jedan zanimljiv projekt. Ako bi Hrvatska rekla ne, to bi bilo jedno vrlo ozbiljno upozorenje za Europu da Europa više nije tako zanimljiva. I to mislim, to je to što se tiče Europe, ali isto tako Hrvatsko ne zaustavilo bi isto tako europski put za cijelu regiju. A mislim, baš ovaj dio Europe je to što Europi fali. Znači, Europa bez ovog dija Europe, sigurno bez Hrvatske, neće biti potpuna. Znači, uvijek Hrvatska povijesno, kulturno pripada u to što je Europa, a danas struktura Europe to je Europska unija. Tako, to bi bilo, mislim, jedno nešto vrlo ozbiljno. Nije samo za Hrvatsku, za cijelu regiju, ali isto tako i za Europu. Da. Gospodine Tarka, naravno, puno se različitih tema otvorilo od suvereniteta pa nadalje kojeg bi navodno Hrvatska, kad govorimo o tom euroskeptičkom pogledu unutar ovih debata koje se u proteklih tjedana odvijaju, navodno bi izgubila suverenitet u mnogim područjima i tako dalje. Međutim, ono što smo mi primijetili i već kroz ovaj projekt, ali također što su pokazala i neka istraživanja, a to je zapravo da se negdje svakodnevni upiti građana na neki način odnose prije svega na njihove egzistencijalne momente, egzistencijalne situacije, primjerice radno pravo,
Što to znači da će zapravo biti prijelazna razdoblja koja u ugovoru za sada nisu jasno definirana, jer nije poznato koje će zemlje iskoristiti koje prijelazno razdoblje. Zapravo građane najviše muče ta pitanja. Kako je tu poljsko iskustvo bilo nakon ulaska u Evropsku uniju vezano za socijalna prava, radno pravo i cijeli set tih pitanja? Naše iskustva su uglavnom pozitivna. Znači, ove europske regulacije su bile puno napredne nego ove koje smo prije imali, zasigurno. Tako mislim da vrlo često moglo se to i pratiti u medijima, ali isto tako u svakodnevnom životu, da Poljaci su znali da ulazak u Europsku uniju poboljšao standarde. I mislim to su standarde i ne samo za zemlje nove članice Europske unije. Ako uzmete, na primjer, zaštitu okoliša, puno starih zemalja članica još uvijek ima probleme s ispunjenjem ovih kriterija zaštite okoliša koji mi kao novi članovi morali smo ispuniti na ulasku. Ali mislim da pri tom pitanju moralo bi se naglasiti još jednu stvar. Mislim da puno ljudi živi u iluziji da ako nećemo biti u Europskoj uniji, Europska unija neće utjecati na nas. Ja mogu samo uzeti jedan vrlo jednostavan primjer eura. Ni Hrvatska, ni Poljska za sad nisu u eurozoni, ali naravno euro, to što radi Europska centralna banka, utjeca svakodnevno kamatama i svim ostalim na naš svakodnevni život. I tako, kao to vidite na primjeru eura, imate s drugim stvarima. Znači, baš i zemlje kao ne pregovaraju, na primjer Srbija ili Albanija, oni isto tako kao susjedi Europske unije su pod snažnim, baš i Ukrajina su pod snažnim utjecajem toga što se događa u Europskoj uniji. Znači, pitanje na referendumu u Hrvatskoj je hoćemo mi sudjelovati u procesu odlučivanja u jednoj skupini koja svakako utječe na naš svakodnevni život, ili hoćemo biti samo objekt koji će, znači da Europska unija, mi nećemo sudjelovati u tom procesu odlučivanja, ali svakako Europska unija će utjecati na nas. Tako, to je uglavnom ovo pitanje i mislim to je jedna stvar. A drugo, htio bih citirati jednog polskog političara podrijetla Zbigniewa Brzezińskoga, koji je bio u jednom trenutku savjetnik američkog predsjednika Jimmy Cartera, koji je jednom prilikom rekao da nije moguće da žena je 50% trudna. 50% u trudnoći. Znači, žena je trudna ili nije trudna. Nema 50% trudnoće. I tako, isto tako je za Europskom unijom. Ne može se biti 50% članom Europske unije. Znači, može se ući u Europsku uniju ili može se ostati van. I naravno, ima nekoliko stvari koje su problematične ili koje mi smo morali riješiti, koji jedan dio suvereniteta i odgovornosti koji se mora transmitirati na europsku razinu. U kojim segmentima? U različitim segmentima. Znate, ako pogledamo u ugovore u Lisabon i tako dalje, tamo imate to što je zajedničko, to što je nacionalno i to što je zajedničko. U tom dijelu koji je zajednički, to su te stvari koji o kojim odlučivate većinom. Da? I to su različite područja. Mislim, nemamo sada prostora da o tome detaljno razgovaramo. Ali naravno mora se procijeniti, imam i više pozitivnih stvari i imam više negativnih stvari. I mislim, to što se dogodilo u Poljskoj pokazuje da ljudi su svojim iskustvom i svojim životom vidjeli da im ovih pozitivnih ima puno više nego ovih negativnih. Da. Što je, Gorane, po vama, zašto mislite da je strah hrvatskih građana da će se iz Brisela utjecati zapravo na donošenje nekih vrlo važnih odluka za Hrvatsku na raznim područjima? Ja sam spomenuo i ova socijalna pitanja i pitanja iz zakona o radu i tako dalje. To je negdje najveći strah. Je li tu Mađarska može biti primjer kako Brisel
zapravo tretira jednu od svojih članica. Kako iskustvo to možemo izvući iz Mađarske i zapravo čemu strah naših građana? Gdje je po vama taj uzrok? A ja bih prvo rekao ovako. Ako straha u Hrvatskoj ima, a ima ga evidentno, ima ga, ponegdje, onda je njegov uzrok u ljenosti. Jer oni koji su bili ljeni naučiti abecedu, danas kažu odgodimo referendum, čekajmo još 2 mjeseca ili 3 mjeseca ili 6 mjeseci ili godinu dana ili 15 godina ili ne znam koliko. Pa dakle, Hrvatska se počela spremati za članstvo Europske unije onoga trenutka kada je izašla iz Jugoslavije, valjda. Proklamirani prioritetni vanjsko-politički ciljevi Republike Hrvatske od njezina osamostaljenja su članstvo u Europskoj uniji i NATO. Dovodi li to itko u pitanje? Pa sad ajmo reći u drugoj polovici ova 2 desetljeća da se na tom polju približavanja i ulaska u Europsku uniju nešto i događa. A unutar tog drugog desetljeća posljednjih 5,5-6 godina se i pregovara. Pa su se pregovori i završili. Pa smo sad na kraju svih krajeva kada treba odlučiti na referendumu i reći da. Pa ako nama nije bilo dovoljno 5, odnosno 10, odnosno 20 godina da naučimo što to, barem ono minimalno, što to Europska unija jest ili što nas tamo čeka, ili da naučimo iz iskustava i primjera naših susjeda, Mađara, Poljaka, Slovenaca, Čeha, Slovaka, svih ostalih s kojima smo na ovaj ili onaj način usporedivi, onda sumnjam da će nam biti dovoljno još i 2 mjeseca ili 5 godina svejedno. Dakle, tako možemo čekati do vijeka. Što se tiče konkretno Mađarske, što se iz njezina iskustva može naučiti? Upravo to da je europska priča jedno, a nacionalna priča je drugo. Nažalost, u mađarskom društvu postoji puno otvorenih pitanja vezanih uz stanje gospodarstva, uz dugove, uz stopu kriminala i mnoga, mnoga druga koji nisu riješeni, koji čekaju svoje rješenje i to im neće donijeti Europska unija. To im neće donijeti ni Unija, ni Hrvatska, ni Poljska, ni Ukrajina, niti bilo tko od susjeda, ni Njemačka velika i jaka. To Mađari kad tad moraju sami napraviti. I oni to znaju. Samo su ti procesi bolni. Gospodine Tarka, negdje što su organizacije civilnog društva u Hrvatskoj neposredno pred izbore izašlo se sa platformom 112 za Hrvatsku vladavine prava. I ono što je vrlo važno i naravno tu može Poljska biti dobar primjer i postavljam pitanje zapravo je li tu Poljska dobar primjer i kakve nam možete dati zapravo informacije, a to je koliko je ovaj proces, bolni proces kojeg je Hrvatska jako dugo u proteklih 15 godina reformski odrađivala u ovom kontekstu eurointegracija i sad govorimo o tom demokratizacijskom potencijalu, koliko zapravo nam je on donio tog, podigao taj potencijal demokratizacijski da zapravo možemo napraviti i iskoristiti taj cijeli evropski kontekst, ja bih rekao, europeizacije, na neki način da idemo prema našim vlastitim kapacitetima, da na raznim sferama podižemo te kapacitete i da imamo zapravo u konačnici građane i vlast koja je zapravo u stanju da se pozicionira u tako velikom i važnom evropskom kontekstu. Imate li dojam da je Hrvatska uspjela u ovom dugom integracijskom procesu zapravo, a što je negdje jedna od važnijih zapravo važnijih funkcija tog ulaska u Europsku uniju, uspjela podići taj demokratizacijski potencijal da zapravo Hrvatska sama, njena vlast, njeni građani mogu zapravo funkcionirati u tome u kontekstu? Ja sam rekao, ja ne bih htio biti sudac. Naravno, to da Hrvatska završila pregovore, da potpisala pristupni ugovor, je očito dokaz da ispunila ove uvjete koje se očekivale. Isto tako u slučaju Poljske, kako sam i rekao prije, ovaj najveći dio posla mora se odraditi prije ulaska. To su ove osiguranje ovih ispunjenje ovih uvjeta kopenhaških, poštovanje ljudskih prava i tako dalje i tako dalje. I naravno ovdje Europska unija i članstvo Europske unije je najbolje jamstvo
za ljudske prava. Znači, nema drugog, boljeg jamstva nego Europska unija. Jer ako gledate, na primjer, UN-u imate puno diktatura ili zemalja gdje stvarno unutrašnja situacija politička i poštovanje ljudskih prava su vrlo u pitanju. Znači, UN zasigurno ne osigurava to. Isto tako Vijeće Europe je drugo tijelo gdje imate različite zemlje, gdje isto tako to nije tako jednostavno. Samo u Europskoj uniji stvarno ljudska prava su postavljena vrlo jasno. Znači, to je preduvjet svega i svačega. Ali i to se isto tako tiče korupcije. I naravno, nema zemalja bez korupcije. Mi smo u Poljskoj prošli nakon 89. isto tako jedan proces privatizacije. I isto tako bilo različitih poteškoća. Imali smo isto tako puno različitih slučajeva, korupcijskih slučajeva. Ali i vrlo često mene se pita kako to je s korupcijom u Poljskoj. Ima je korupciju u Poljskoj. Mislim, to nije dobro pitanje, jer u svakoj državi ima korupciju. Samo ključno pitanje je ima li javnu dozvolu za korupciju. I mogu samo da reći da u Poljskoj za sada u javnosti nema dozvole za korupciju. Mislim, to je jedna najbitnija stvar. Znači, političar, recimo jedan gradonačelnik koji u jednom trenutku bila bi neke sumnje da nešto nije u redu, on je politički mrtav tijekom dva tjedna otprilike, ako to ima ozbiljne dokaze. I to je to što se promijenilo u Poljskoj, to što je bilo na početku 90-ih do sada. I naravno, ove kriterije i uvjete koje zatražila u jednom trenutku isto tako Europska unija bile su bitne. Nisu bile odlučajući, ne samo Europska unija naravno, ali to da smo se pripremali za Europsku uniju, da smo gledali prema ovim zemljama u Europi koji su najuspješnije, znači to nam dao puno iskustva i dao jednu veliku podršku, ali uvijek mora se razumjeti i mislim u Poljskoj mi smo to razumjeli jer 80. su bile, to je bilo jako teško razdoblje u Poljskoj. Mi smo razumjeli da ove reforme koje mi napravimo i napravili smo, da mi napravljamo zbog sebe, a ne zbog Europske unije. Znači, mi to radimo sami za sebe. Ako poboljšavamo standarde, to ne poboljšavamo zbog samo Europske unije, ali najprije Poljske, a nakon toga naravno da moramo ispuniti uvjete prije ulaska u Europsku uniju. I mislim, opet, ova velika potpora u Poljskoj koja je sada, to je jedan dokaz da Poljaci smatraju da to je bilo dobro. Znači, da to nije bilo, ne oštetilo Poljsku na neki način, to nije bilo negativno, suprotno, bilo vrlo pozitivno i ove standarde su gurnule Poljsku naprijed. Gorane, po vama, ne toliko sad iz mađarskog, temeljem mađarskog iskustva, ali koliko ovo naslijeđe zapravo reformi i cijelog svega onoga što proizlazi iz poglavlja 23 uistinu može biti dodatno potaknuto ulaskom i Hrvatska tu realni budimo je napravila nekakve iskorake. Koliko to može biti ulazak u Uniju, dodatni poticaj zapravo, govorimo o toj našoj unutrašnjoj situaciji? Poglavlje 23, koliko ja znam, nije ni postojalo. Bilo je dio poglavlja 23, pa je, odnosno 24, da, pa je razdvojeno na dva. U slučaju pregovora s Hrvatskom. Dakle, pregovori s Hrvatskom su jedna stvar, a pregovori s Mađarskom, Poljskom i ostalih 8, tada ukupno 10 zemalja su bili druga stvar. Druga stvar, da. Što se tiče tog predpristupnog procesa. A što se tiče ovoga mađarskog iskustva, nažalost, mađarsko iskustvo je negativno. Nažalost, čini mi se da tu gospodin Tarka je dobro poentirao na tome da je Europska unija dobar okvir kao dobra mogućnost koja garantira jedan fair odnos u društvu i ljudska prava itd. itd. Gdje borbu, smo mi tu? Učinkovitu borbu protiv korupcije. Gdje su tu naše institucije, da naši građani, da. Ali evo, Mađarska je bjelodani primjer da to u samoj Europskoj uniji
i ne mora baš biti tako. Da. Jer u Mađarskoj, čini mi se, je partitokratski i klijentelistički model vlasti koji je vrlo sličan našemu i dalje na dijelu. A već su 6-7 godina punopravna članica Europske unije. Dakle, nisu uspjeli, a to je njihova domaća zadaća, to je i dalje suverena država Mađarska, zvala se Republika ili samo ne. Mađarska. I dalje je to suverena država koja sama to mora napraviti. Ona to nije napravila. Da. Postavljam opet ovo pitanje. Koliko mi sami smo prihvatili ono nasljeđe koje imamo, hvala Bogu, iz poglavlja koje je bilo za Hrvatsku u našoj konkretnim... Čije je nasljeđe? Europsko nasljeđe? Govorim o svim onim mehanizmima koje smo trebali donijeti, primijeniti. Po vama, Gorane, koliko će oni zaživjeti i koliko će zapravo biti primijenjeni u Hrvatskoj? Koliko će se nastaviti zapravo na tom procesu? Pa ne znam. Ja želim da moja zemlja bude pravna država. Da. Ok. Evo idemo prema samome kraju i ja bih možda jedno od posljednjih pitanja, posljednje pitanje uputio kolega Rotim vama i gospodine Tarka vama također. Na kraju možda ono što zapravo cijelo vrijeme i tijekom ove emisije želim reći, a to je da puno toga ovisi o samoj Hrvatskoj, pa i ovo posljednje spominjanje zapravo poglavlja 23 i nasljeđa na čemu inzistiraju organizacije civilnog društva. Ali ono što me još inzistira i na čemu također organizacije civilnog društva u Hrvatskoj inzistiraju, a to je mehanizam kontrole. Kako je to bilo u Poljskoj nakon ulaska u Europsku uniju? Mehanizam parlamentarne kontrole onoga što naši predstavnici rade, neovisno je li to Europsko vijeće, je li to Europski parlament, je li to Europska komisija. Kakvi su bili mehanizmi kontrole? Znači, najbolji mehanizam to su izbori. Da. Na izborima ocjenjujete vladu, ocjenjujete stanje u društvu. Prošle jeseni imali smo parlamentarne izbore u Poljskoj i prvi puta jedna vlada koja bila prije dobila mandat drugi puta. To je prvi puta u cijeloj srednjoj i istočnoj Europi i prvi puta isto tako u Poljskoj. Znači, to pokazuje da prvi puta poljski građani smatrali da vlada napravila svoj posao i da možemo još dati ovoj vladi još jedan mandat. A što se tiče načina kontrole, ih ima puno. Ima puno različitih, jer vidite, neću sada nabrojavati zemlje koji su članice Europske unije koji u prošlosti imale probleme unutar Europske unije. Jedne su vrlo blizu i to nije Mađarska, i jedne koji su stare zemlje, znači stara zemlja članica Europske unije. I isto tako utemeljica, ne utemeljica, ali jedna zemlja koja se spada u ove stare zemlje članice, znači prije 2004. I ovih mekanizma imate i ste u klubu zemalja gdje se poštuje nekve standarde. Ali s druge strane, naravno, mora se reći da svaka zemlja ima svoju povijest, svoju tradiciju i svoje iskustva. I naravno, drugče to izgleda u Italiji, drugče izgleda to u Finskoj. I naravno, nema jednoga univerzalnog rješenja za sve zemlje članice. Jednu situaciju imate na Siciliji, a drugu situaciju imate u Danskoj. Tako to mora se isto tako reći i to pokazuje isto tako da Europska unija ostaje isto tako u svojoj različitosti. Znači, da to nije tako da ćete imati neke, ne znam, u bivšom Sovjetskom savezu zvalo to se uravnjivovka, da svi moraju biti jednaki. To nije smisao Europske unije. Europska unija ima upisano u svoje temelje da mora biti usmjerana prema dobrostanju svih građana. To je jedna bitna stvar. I zato imamo kohezijske fondove i tako dalje i tako dalje. Ali cilj Europske unije nije da Hrvatska postane Danska, na primjer, ili Poljska postane Njemačka. Cilj je da Europa će opstati kao snažna
sila u svijetu koja je snažna svojom različitosti, svojim bogatstvom. I mislim, tako to se mora razumjeti i zato je isto tako Hrvatska sa svojom baštinom, kulturom, bogatstvom dobrodošla u Europskoj uniji. Gorane, hoćemo imati bolju hrvatsku televiziju, javni servis u Europskoj uniji. Bio bi red. Ali to ne ovisi u Europskoj uniji. Da. Naravno, htio sam postaviti pitanje vezano za apel Hrvatskom saboru i vladi koje su organizacije civilnog društva i novinarsko društvo uputili vezano za hrvatsku televiziju. Evo, Gorane, zahvaljujemo se vama, kao i vama, gospodine Tarka, na sudjelovanju u našoj večerašnjoj emisiji na Capital Networku. A vama, cijenjeni gledatelji, poziv da nas i dalje pratite u sklopu ovog projekta 1000 zašto o Europskoj uniji. Lijep pozdrav i laku noć.